Dobar dan svima! Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Backstage. I ovog vam puta donosimo pregled događaja koji su obilježili tjedan iza nas, pa krenemo redom. Splitska dica predstavljena i zagrebačkoj publici. Stigle nus pojave Gorana Bare i Majki. Tri mušketira, ovotjedni gosti Dalibora Petka. Nakon što je knjiga Zlatka Gala Splitska dica predstavljena u Splitu u tjednu Porina, ovaj vrijedan tekstualni zapis u čast splitske glazbene scene predstavljen je i zagrebačkoj publici. I ekipa CMC-a bila je tamo, evo što smo zabilježili. Nakon splitske premijere, knjiga Splitska dica glazbenog kritičara, kolumnista i publicista Zlatka Gala predstavljena je i u Zagrebu. Autor knjige koji je kroz 7 poglavlja splitsku dicu učinio dragocjenim svjedočanstvom vremena i kulturnog života jednog grada, kroz osobna svjedočanstva napravio je važan korak u dokumentiranju splitske glazbe, ali i svega onog što njene aktere razlikuje i povezuje. Mislim da je splitska dica zapravo tek započela svoju priču, jer ovo je svojvrsni okidač za ono što tek slijedi, a ja se nadam da slijedi još dosta toga, budući da jako puno je izazvalo zanimanja kod samih glazbenika, posebice ove mlađe generacije koja je bila onemogućena za diskografsku aktivnost zbog početka rata i svih onih događanja u 90-ima. Ova knjiga posvećena je jednoj od najzanimljivijih domaćih glazbenih scena koju Gal profesionalno prati od 1979. Pisana je ispisanim 40-godišnjim rukopisom jednog neumornog publicista, doajena rock kritike, naravno, i sjajnog glazbenog pisa. I naprosto to je nešto što vam daje potrebu da uzmete tu knjigu u ruke i da je počnete čitati. A ona se čita zaista u jednom dahu. Ja sam je pročitao, kao što ste rekli, malo više od 2 sata. I to je najbolja preporuka da svatko koga zanima glazba, koga zanima posebice taj splitski džir, da potrebim sad taj lokalizam, da odvoji nešto malo novca i vremena i da uzme tu knjigu u ruke. Knjigu će dodatno obogatiti box set s pjesmama koje su neizbježan dio razdoblja. U biti pjesma je javno dostupna i pjesma leti zrakom. Ono što prati pjesmu je priča. Mi smo ovdje zamijenili, prvo smo imali priču, a sada ćemo imati na jednom mjestu neku kompilaciju pjesama. Mislim da će to ponovo biti ugoda neka za slušanje i razmišljanje o nekim karijerama koje možda nisu uspjele, karijere koje možda nisu ostvarene, a postoje. Splitska dica grafički je bogato opremljena, pa se uz bogate tekstove tu mogu naći nikad viđene fotografije. Naslovnicu nisam nikad vidio, fenomenalna fotka, mislim, izgleda kao da su ono, to neki likovi iz Amerike na nekom američkom autu, i kad ih pogledate, jedan s drugim glazbeno nemaju gotovo pa nikakve veze, a opet su doista jako bili povezani, neki od njih još uvijek jesu. Evo, Marijan Ban, Daleka obala nikad nije bio punk band, ali često su bili veći punkeri nego možda neki drugi. Dino, punker u duši, mogao bi reći, a bavio se fan glazbom. Neno Belan kao ono ultimativni hit maker, čovjek jedan od koji rock and roll shvaća možda na najromantičniji način od niza naših izvođača, fantastična žica za melodije, za refrene. Mislim, zaista, ali i slik i fotografije i Jadrana Babića i drugih, a i cijela grafika, odnosno grafička oprema od Sanje i Marija Baha Krištofić, mislim, zaista krasna knjiga. Prvo što sam vidio, sam 2 slike Daleke obale koje nisam nikad vidio, pa mi je ona to drago već. A što se tiče ova fotografija, priča samo za sebe, to je stvarno jedna od jačih fotografija uopće u prošlosti splitske scene, tako da ovi, drago mi je da je on tu sublimirao ne samo rock scenu, funk scenu, nego i ovu zabavnu scenu, sve to ubacio pod isto. Drago mi je što su tu neki moji citati iz moje knjige koje sam ja objavio, pa je on unutra citirao. Tako da, evo, jedva čekam doći doma malo čitati listat. Izdanje iza kojeg stoji Croatia Records svim je čitateljima poklonila download kod za preuzimanje 106 pjesama, nikad ranije objavljenog jedinstvenog odabira skladbi splitskih izvođača, koji tematski prati poglavlja u knjizi. Splitska dica su napravila jako puno toga o čemu Zlatko sjajno piše u knjizi, ali još bitnije da su imali medijskog tatu. A taj medijski tata bio Zlatko Gal, koji od 79. godine piše u Slobodnoj Dalmaciji, znači skoro već 40 godina, što je svojevrsni rekord i u svjetskim razmjerima, a kod nas da pače.
Znači kad se neko svaki tjedan, svakodnevno i svakotjedno bavi domaćom glazbom i splitskom scenom, onda to daje neki kredibilitet cijeloj priči. I najveća vrijednost ove knjige, osim što je sjajno napisana, je upravo u tome što ne donosi retuširanu i neku redizajn povijesti, nego zapravo donosi autentična svjedočanstva čovjeka koji je sve to skupa pratio od 70. godina do danas. Knjiga o Splitu, splitskoj dici, zapravo je vjerojatno usredotočena na ono što je splitski festival zapravo napravio za pop glazbu Splita, napravivši ga jednim od središta, ako ne najvećim, onda sigurno jednim od top 3 središta zabavne glazbe u regiji uopće, i postaviši neke nove standarde. Uostalom, nije nezanimljiva činjenica da je upravo jedan dalmatinski dijalekt, dalmatinsko navječe, postalo punopravno navječje hrvatske popularne glazbe. Zanimljive priče koje pogađaju u sridu nikoga neće ostaviti ravnodušnim, u što će se uvjeriti svi sudionici mini turneje koja se nastavlja u Beogradu. Drago mi je da je promocija održana i u Zagrebu. Ja sam se nekako tome posebno radovala posle splitske promocije, a na nama je sada da knjigu pošaljemo naravno ponovo među ljude, da joj poželimo taj neki srećan put u večnosti. Mi smo evo zakazali i beogradsku promociju, znači 25.4. u Beogradu u kultnom Parobrodu Zlatko Gal predstavit će svoju knjigu. Jedno od najočekivanijih glazbenih izdanja godine napokon je u prodaji. Stigle su nuspojave Gorana Bare i Majki, i to 7 godina poslije Porinima ovjenčanog studijskog albuma Teške boje. Za album koji se već sada najavljuje najboljim rock izdanjem godine, održana je promocija u Novoj Ploči. Tko je sve otišao kući s novim albumom i što o svemu kaže Goran Bare, odgovori slijede odmah. 7 godina nakon Teških boja stigle su nuspojave. Album Gorana Bare i Majki, koji mnogi već sada nazivaju rock albumom godine, predstavljen je zagrebačkoj javnosti u Novoj Ploči. Zašto se album za nuspojave? Ovo je album koji pjeva o nuspojavama u današnjem svijetu u kojem vlada takozvani liberalni kapitalizam ili globalizam, ili što ja kažem, amerikanizam i te stvari. Znači, nije dobra situacija, nije ništa dobro na planetu, na svom domu se ponašamo kao nametnici. To je sve jako, jako loše i ne idemo dobrom, ili ćemo propast isisan, ovaj planet ili će nestati isisan ili će eksplodirati, ne znam točno. Bare svojim pjesmama slušatelja poziva na promišljanje. Tome u prilog govori i pjesma Ljubav krvari, s kojom Bare otvara album, ali i druge pjesme s albuma. Da. U svakom slučaju ih pozivam, da, na takav način razmišljanja, ali moje pjesme su kao slike. Ja to ne mogu sad vama objasniti šta sam ja mislio, šta sam ja... Meni pjesme dolaze kao slike, one izlaze iz mene. I onda ja od toga radim što izašlo iz mene, radim prvo liriku, zatim tekstove i to je to. Nuspojave su snimane i miksane u slovenskom RSL studiju pod producentskom palicom Marija Rašića. Album je opremljen fantastičnim fotografijama priznatog hrvatskog fotoreportera Zorana Marinovića, a grafički ga je pripremio Daniel Ile. Suradnici su svakako Mario Rašić, koji je radio produkciju, koji je cijenjeni hrvatski jazz glazbenik i koji ima svoj bend i svira po raznim i snima izvrsne albume, koji su konglomerat i etno i jazz i rock i pop i svega, on tu ima i Sevdaha i svega. Tako da mi se to jako dopalo kako on radi i rekao sam sebi, zašto nas dvojica, pošto sviraju sa mnom, čovjek ne bi napravili ne jedan, nego nekoliko albuma. Jako mi je drago da je Bare, poznajem ga godinama, 15 godina zapravo ja sviram s Baretom s nekim malim prekidima. Super je lik i super je to, meni je užasno odgovaralo to što je on otvoren za te neke nove ideje i drugačiji pristup muzici. Tako da smo se tu jako dobro poklopili nas dvojica, on sa svojim melodijama, idejama, ja sa tim nekim aranžmanima i sa traženjem tog nekog novog zvuka.
Uz Rašića Bare ističe i svog producenta Igora Bolteka, kao i direktora svoje izdavačke kuće. Mislim da je konačno neko napravio konceptualni album. Znači, album koji se sluša od početka do kraja, pa ponovo. Tu nema nekih pjesama od 2, 3, 5 minuta, pa ih onda čovjek si izdvoji. Ovo je jedan kompletno dobro urađen materijal. Zvučno je modern, zvučno je napravljen u maniru svjetskih dobrih izvođača. Znači, to je jedan predivan album sa dobrom ekipom, sa njegovim bliskim prijateljima iz Majki i producira na pravom mjestu. Znači, pravi album i tek će vrijeme pokazati koliko je velik. Objavljen prije tjedan dana, album već sada nailazi na odlične reakcije publike, kao i recenzije glazbenih kritičara. Uglavnom su, hvalim su album. Uglavnom su kritike, pozitivne, ne pozitivne, nego malo sam se ja iznenadio tom nekom nabrijanošću, šta znam. Rekla si, uspoređivanje sa POM i te stvari. Meni to ne smeta, ali ja točno znam šta sam napravio i tako dalje. Po mojem osjećaju, u mom sudu, zaista je jedan od najboljih koji je on objavio, bilo kao Goran Bare, bilo kao Majke, a ovdje se govori o tome da je to album Gorana Bareta i Majki. Zaista jedan nadahnut i lijep, premda ne baš lagan album, ali doista jedno izvanredno djelo, drugačije čak i u glazbenom smislu, koje korespondira i sa nekakvim prelomnim ili prekretničkim dijelima Iggy Popa, Davida Bowie, Lou Reeda i nešto novih izvođača poput recimo Marka Lanegana, Jacka Whitea, Josha Homa, čak i Nika Cave-a itd. Ono što mogu nepobitno reći od prvih dana od koga poznajem, a to ima puno godina, da je to rijetki, najiskreniji mogući umjetnik. Čovjek koji izuzetno dobro, ne da zna svoj posao, nije to njemu posao, to je njemu sve u životu. Šta hoću reći, zato ga ja i nazivam plemenitim vitezom blues punk roka slavonske ravne. Ta njegova iskrenost i ta činjenica da je on snimio jedan album, a nije ga htio objaviti jer je smatrao da nije dovoljno dobar. Ja mislim da najbolje govori o tome. Dodajmo samo kako će album Nus pojave podignuti ljestvicu domaćeg rock izričaja, ali i šire. Na sve sa sprema. Jasmin Stavros i Mladen Grdović prošlog su vikenda rasplesali slovensku publiku u popularnom ljubljanskom klubu. Ovaj dvojac čini odličan glazbeni tandem, a obožavatelji uskoro očekuju i veliki koncerti na kojima će se Stavrosu i Grdoviću pridružiti Zlatko Pejaković. Mladen Grdović i Jasmin Stavros u popularnom ljubljanskom klubu Cvetličarna višesatnim koncertom osigurali su tulum za pamćenje, kako za slovenske, tako i za mnoge druge vjerne obožavatelje, koji su na koncert poznatog dvojca stigli iz Dalmacije, Istre te sjevera Hrvatske. Prezadovoljno sam. Narod pio sve moje pisme, sve moje hitove. Što drugo reći nego hvala Ljubljani, hvala Sloveniji. Nisu me zaboravili i sam dugo vremena pjevao po Americi, po Australiji, po Kanadi. Zaslužili su da budem sad neko vrijeme i po Sloveniji. Popularni glazbenik ističe kako mu je 40-godišnja karijera osigurala puno utakmica u nogama, pa mu nije teško pogoditi ukus publike. Moraš znati koju pjesmu pjevati, što narod osjećaš, moraš osjetiti narod. I mislim da sam ja sam tu doktorat se završio. I dok je Grdović redao hitove poput Dalmatinac sam, Crveni Ferrari, Evo mene moji ljudi i Oči boje lavande, Stavros je u odličnoj atmosferi nastavio niz svojim hitovima Maro Marice, Nemoj se udavati i Kraljevi zabave. Zadovoljan sam jer kad imaš ovako dobru publiku, ne samo ovdje, nego gdje god da nastupiš, sudi ovako prilike dobro,
onda stvarno to je užitak raditi. Znači, nikad nije teško, bez obzira na godine, na staže, na sve, ali ovo je stvarno fenomenalno. Sve što radim zadnje vrijeme, sve je nekako pozlačeno. Kao što sam ja danas i zlati, tako se sve zlati. Tako da zadnje vrijeme sam jako zadovoljan s poslom, on ima jako puno odličnih pjesama. Sinjski festival, odličnu pjesmu ima. Ima na ljeto duet sa Duško Lokinom. Jako puno koncerata, stvarno ono, ne stigne se na spavati. Stavros nam je otkrio i kako uskoro u sklopu projekta Tri mušketira pripremaju nove pjesme, kao i velike koncerte, na kojima će im se priključiti popularni Zlatko Pejaković. Znači, Dva mušketira su bili večeras u Ljubljani, a kad dođe treći, onda će to biti pravi u nebes. Upravo su Jasmin Stavros, Mladen Grdović i Zlatko Pejaković gosti ovotjedne emisije Dalibor Petko Show. Nakon Željka Bebeka, ove nedjelje u 15 sati za ugodno poslijepodne u CMC televiziju pobrinut će se Tri mušketira. Nakon što je Željko Bebek prošle nedjelje bio prvi gost novog projekta CMC televizije, Dalibor Petko Showa, ove nedjelje u 15 sati poznatom televizijskom voditelju u goste stižu Tri mušketira, Zlatko Pejaković, Mladen Grdović i Jasmin Stavros. Mislio sam da će prva epizoda biti najveći izazov, a onda pozoveš u goste Tri mušketira, Pejakovića, Grdovića i Stavrosa. To je tek bio pravi, ali baš pravi lom. Gostiju iznenađenja, dobre pjesme i zabave neće izostajati ni ovog puta. Taj megalomanski duh jednostavno kod mene ne jenjava, zato je sve puno gostiju. Vlado Kalember, Antonija Šola, učiteljice, Rajko Dumić, Neno Ninčević, Mejaši koji imaju novu pjesmu. Studio će biti pun, bit će puno smijeha, bit će puno svirke. Ja i da ne radim tu emisiju, ja bi to gledao. Tako da ovo je nekako po mom guštu i pa mogu za sad reći da je to moj projekt života. O popularnosti Dalibora Petka i potrebi za ovakvom glazbenom emisijom namijenjenoj cijeloj obitelji govore brojne čestitke i reakcije gledatelja na društvenim mrežama. Jako su se svi razveselili, nekako je cijela estrada valjda jedva dočekala da ponovno ima neku emisiju gdje se može predstavljati domaća glazba i evo, ja sam sretan zbog toga. Meni nekako uvijek kažu da sam ja ambasador hrvatske glazbe, ja volim nositi tu titulu, a evo, s ovim ju nadam se opravdavam i dalje. Stoga ne propustite druženje s Petkom i Tri mušketira ove nedjelje u 15 sati. Svakog vam tjedna preporučamo glazbena događanja koja ne smijete propustiti. Pogledajte naše preporuke i odaberite nešto upravo po svom ukusu. Ovaj ples da me biraju, one to inače bolje znaju. Natalie Dizdar, vlasnica 4 albuma koji su osvojili više od 25 nominacija, 3 porina i brojne nagrade, dolazi u Lisinski u subotu 12. svibnja. Koncert će održati s početkom u 20 sati, a ovu glazbenu poslasticu ne smije propustiti niti jedan obožavatelj glazbe Natalie Dizdar, koja nas iznova i iznova oduševljava. Nakon koncerata u prepunoj tvornici kulture i mnogobrojnih klubova, došao je red da Natalie uzme u ruke mikrofon u Lisinskom, te u društvu prijatelja i glazbenika predstavi svojih prvih 15 godina karijere. Ulaznice možete kupiti na blagajni dvorane Vatroslava Lisinskog. Boris Novković objavio je novi singl pod nazivom Moskva. Ova sjajna ljubavna pjesma, prepuna emocija, najljepša je najava Borisovog velikog koncerta, koji će biti održan 14. svibnja u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu. Ulaznice su u prodaji na web stranici Lisinskog. We
Nakon punih 7 godina suosnivač legendarnih Pink Floyda i kreativni genij Roger Waters vraća se u zagrebačku arenu. Koncert je najavljen za 6. svibnja, a Waters će još jednom oduševiti ljubitelje istinskog, dobrog, klasičnog roka i vizualnog spektakla. Nastup se održava u sklopu velike turneje Us plus Them. Trosatni spektakl uključuje i nove uratke ove ikone klasičnog roka sa Is This the Life We Really Want, albuma koji je svjetlo dana ugledao protekloga lipnja. Toliko od nas u ovotjednom backstage-u. Hvala vam što ste bili s nama i vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav!